to napisati. PHP blog aplikacija Scrum 1. A ja sam to nazvao Scrum 1 jer rekli smo da radimo projekt, vođenje projekta činimo kao što se to radi u metodi Scrum. Pa sam nazvao Scrum 1 zato što je to prvi modul u našoj aplikaciji. Sljedeći će biti PHP blog aplikacija Scrum 2 i tako ćemo tu stavlja brojke dok ne napravimo kompletnu PHP blog aplikaciju. Današnji modul naše PHP blog aplikacije je dakle sljedeći. Pisanje SQL koda u Notepad za kreiranje MySQL baze podataka koja ima dvije tablice tablicu blog kartelo i tablicu komentari. Broj 2. Pisanje web stranice dodaj.php koja sadrži formu za dodavanje podataka u tablicu blog kartelo. Tri, pisanje PHP stranice dodaj pohrani .php koja sadrži PHP kod koji će prenijeti podatke iz forme u tablicu u bazi. 4. Pisanje PHP stranice index.php koja će prikazati sadržaj tablice blog kartelo. Počinjemo. Otvorit ću novu bijelu ploču za svaki zadatak gore naveden. Nova bijela ploča i počinjemo pisati otvori Notepad. Tipkaj ovaj kod.
utiskaj ovaj kod. Odlično. Ja ne znam da li vidiš, ja ću ti to sad pokazat. Na bijeloj ploči imaš bočne strelice. Evo, ja ću ti pokazat gdje su one. Bočna strelica ovdje, ova desno, evo je. I lijevo isto tako. Ako klikneš na bočnu strelicu desno, raširit će se bijela ploča preko cijelog ekrana i tako ćeš vidjeti cijelu ovu dužinu retka, ne moram ga lomiti. Ali nećeš vidjeti kameru gore mene i nećeš vidjeti ovaj chat blok. Dakle, stisneš na ovaj, evo ja sam to sad učinio sebi i vidim cijelu bijelu ploču ispred sebe. Ja sam ovo kopirao, a ti tipkaj, jer je ovo radionica. Znači, važno je tvoje tipkanje i važno je da li će se dogoditi pri sljedećem poslu koji idemo, da li ćeš imati grešaka, koliko grešaka, jer ovo je radionica, ovo nije predavanje.